U splitskoj bolnici protekle je noći u 59. godini umro Vinko Coce, pjevač s jednim od najljepših glasova koje smo imali. Trogirskog slavuja dugo ćemo pamtiti po njegovim pjesmama o moru, Dalmaciji i Hajduku. Švet Ivane od moga Trogira. Otišla je trogirska legenda Vinko Coce, plemenit, omiljen, pun ljubavi, božanskoga glasa. Estrada izgubila jednog od najboljih, klapsko pjevanje, vrhunskog tenora, Hajduk istinskog navijača. Mnogi su zaplakali, Trogir utihnuo. Malo ljudi zna da je zaista bio dosta duhovit čovjek koji je davao jedan timbar cijeloj klapi inače. Tako da danas jednostavno na ovu vijest, evo bili ste kroz ove ulice Trogira je duga se to povlači, a sad možete zamisliti kako je nama koji smo 30-40 godina živimo. Coce sa svojim Trogiranima dobio porin za njegovanje tradicionalnog klapskog pjevanja. Osobitim timbrom, bojom glasa osvajao publiku i struku. Vinko Coce je dao jedan poseban timbar, posebne emocije koje su sastavni dio podneblja iz kojega je on potekao i mislim da je zabavna glazba dobila njegovim dolaskom i da je strahovito izgubila nakon njegovog preranog odlaska. Ja koja sam pjevala, koja sam bila s njim na pozornici, uvijek sam uživala svaki put ponovo kada je prvi put, jer uvijek bi da nešto drugo, uvijek bi okrenio na svoj neki način taj Božji glas koji izlazi iz njega. Strastveni navijač Hajduka slavio ga je pjesmom. Torcida se sprema sutra na Cocin ispraćaj i poručuje, kao i Hajduk, živjet ćeš vječno.